Na konferenciji za novinare u Hrvatskoj obrtničkoj komori obrtnici su uputili svoja stajališta budućoj novoj izabrane vladi. U posljednje 4 godine u Splitu je ugašeno 928 obrta, a riječ je pretežno o obrtima iz uslužne djelatnosti. Iz obrtničke komore Splitsko-dalmatinske ističu kako žele kontakt sa budućom vladom koji bi bio više partnerski nego do sada. To znači suradnju bez obzira koju će političku većinu imati buduća hrvatska vlast. Evo i glavni zahtjeva obrtnika budućoj vladi. Zahtjev obrtnika budućoj vlasti se sastoje od toga da bude uvedena financijska disciplina na tržište kroz obavezu države. Druga stvar je mora biti obrazovanje i ono nema alternativu u toj našoj priči. Jednakopravni položaj gospodarskih subjekata u poslovanju, sudjelovanje u oblikovanju gospodarske politike, povećavanje konkurentnosti obrtništva, fleksibilnost korištenja radne snage i na kraju tražimo da hrvatska vlada osnuje Ministarstvo obrta i srednjeg poduzetništva i da to bude naš ozbiljni partner s kojim možemo raspravljati o svim problemima i problematici koja se tiče obrta i obrtništva. Mi smo uglavnom svedeni na uslužni obrt, nemamo proizvodnih ciklusa i on je vezan skoro pa isključivo na turističku sezonu. Mislim da bi županija na čelu sa županom morali proglasiti županiju Splitsko-dalmatinsku sa svim otocima jednom turističkom destinacijom i da traži se specijalni povoljni uvjeti za obrte i obrtnike, odnosno da u prezimljavanju u zimskom periodu budu lišeni nameta, davanja i da to bude minorno, odnosno da bi mogli pripremiti se i opstati do početka sezone. Obrtnici žele da obrtništvo u budućnosti bude prepoznato kao nositelj svih tokova razvoja u društvu.